Gdje zastade konjic? Priča i legenda o nastanku grada Konjica iz pera i knjige Lidije Pavlović Grgić. Putujući planinom, neki starac prenoćište tražio. Njegovi umorni koraci podapinjali su sami sebi, jer im kroz tri noći san ne dade snage. Mogao se skloniti u neku pećinu, poznavao je taj kraj, ali želio je prenoćiti u gradiću začahurenom u pupku prenja. Pogled su mu izdaleka golicale šarene zarice na prozorima, a iza njih maštao je, mirišu meke posteljine posute vezenim cvijećem. Spuštajući se sunčanim jutrom u udubinu izboranu ulicama s nizovima zanatlijskih radnji, kroz prozore je nosnicama opipavao domaći kruh ispod sača. Prvo uđe u neku kovačnicu. Dobar dan, dobri čovječe, utiša jednolične zvukove znakovnja. Dobar dan, šta hoćeš? Ošinu ga ljutnja zbog prekinutog posla. Putujem planinom već tri dana. Gladan sam i noćas trebam prenoćište. Možeš li mi pomoći? Starac sklopi ruke. Mogu ako imaš čim platit. Kovač važno podiže lijevu obrvu. Nemam, sinko. Imam samo ovaj zavežljaj pun koje čega. Putnik se pokuni. Nemaš? Nakrivi se sivo lice. Nemam. Procijediše ispijeni obrazi. E onda, napolje! Zagrmi kovačnicom. Posramljen i ponižen starac dođe do susjednih vrata. Dobar dan, dobri čovječe. Putujem planinom već tri dana. Gladan sam i noćas trebam prenoćište. Možeš li mi pomoći? Imaš li novca? Zaškilji brašnavo lice. Nemam, sinko, samo ovaj. Zamuca starčev glas. Nosite prnje odavde. Pekar mu prekinu rečenicu i pokaza vrata. Vidi ga, sav se upljesnio. Za njim zazvoni zloba. Sa suzom na trepavici, jedva vukući zavežljaj pun zakrpa, hoditelj stiže do stolarske radnje. Dobar dan, dobri čovječe. Putujem planinom već tri dana. Gladan sam i noćas trebam prenoćište. Možeš li mi pomoći? Nemam novca. Ponovno zavapiše sljubljeni dlanovi. Dobar dan. Pomoću ti ako mi ostaneš služiti sutradan. Služiti? Staračke ruke zadrhtaše. Služiti, služiti,
Ništa nije badava. Ranom zorom će mi doći materijal. Treba ga istovariti i složiti, pa sve počistiti nakon toga. Stolar se ponadao da će iskoristiti potrebu putnika. Sinko moj, ja jedva ovaj zavežljaj nosim. Nemam ti ja snage u rukama, nego pomozi ako Boga znaš. Ako Boga znam, odjeknu grohotan smijeh. Dobro se dobrim vraća, prozboriše bijele vlasi. Tako govorite vi, neradnici, kojima je najmilije prositi i iskorištavati pošten svijet. Nema ništa badava, rekoh. Namračiše se bore, pune piljevine. Nepoželjnik, pokunjen, napusti hladni prostor i uputi se prema maloj kući olinjalih zidova, oko koje je proljetno cvijeće izvezlo žuto-bijeli vijenac. Djeca s prozora odmah ga uočiše i potjeraše. Prosjak, bježi odatle! Nisam prosjak, samo putnik. Uzdahnu i krenu dalje. Slično postupi starica koju zateče u dvorištu skromne jednokatnice. Odlazi, nesretniče, kuš! Pojuri na njega debelom motkom kojoj meta umače za nečiji zid vrta. Potom otjerani proviri u dvorište visoke kuće bijelih zidova, spazivši ženu s dvoje sitne djece. Dobar dan, dobra ženo, javio joj se očima, pasući raskošan vrt koji se gušio u mirisima. Dobar dan! Njezin glas ustuknu ga nekoliko koraka unatrag. Putujem planinom već 3 dana. Treba mi komad kruha i prenoćište. Možeš li mi pomoći? Starac podiže ruke. Iš! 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 Prolomi se ispod prozora s kojih su strijeljali pogledi puni prijezira. Putnik otvori i sljedeća vrata, pa još jedna, pa još jedna. Prošao je kroz svaka u gradu, ali utočište nije našao. Samo poruge, podsmijeh i mrškanje. Bože sveti, ovi ljudi nemaju srca, niti se tebe boje. Tjeraju me ko šugava psa. Pustili bi me da skapam na cesti. Nije im žao mojih pogrbljenih leđa, bijele brade i ovih rita. Bio je toliko žalostan da je na glad i umor umalo zaboravio. Zaustavio se u šumi koja se granala na rubovima grada. Zavalio se ispod jednog hrasta, hoteći tu zanoćiti. Nije ga bilo strah divljih životinja koje obilaze mrakom
jer ga nikada ni jedna nije krivo pogledala, a kamoli ga napala. Tumarajući planinama, sprijateljio se čak i s krvlju umrljanim vučijim njuškama i sa šišmišima koji u svojem slijepom letu često ubodu u oko ili se zapletu u kosu. Ni medvjedi ga nisu dirali, ni zmije, no s ljudima je drukčije. Do krvi grizu i kad su siti i kad ih nitko ne dira. Opipavajući suzama ožiljke toga dana, starac u prvom mraku spazi titravo svjetlo. Pomisli da mu premorenost i tuga pred očima užižu svjetlice, pa zbog njih vidi nešto nalik prozoru. Protegnu korak i pred njim se stvori kućerak, koji je sličio na njegov zavežljaj, nespretno skrpan nejednakim zakrpama. Pod nastrešnicom ga dočeka privezan mršav konj. Pokuca, želeći još jednom pokušati pronaći lijepu riječ i prenoćište. Ko je to? Iza vrata se javi prijatan glas. Putnik, oprezno će nepoznati, a vrata se otvoriše. Uđi, djede. Ženica u sirotinskoj odjeći uvede ga u prostor ispunjen mirisom od kojeg starčevoj gladi krenu voda na usta. Samo tiho, djeca spavaju, pokazana tri tijela sklupčana oko ognjišta sa sačem. Gdje ti je muž? Neće se ljutiti ako me zatekne. Nezvani gost obzirno upita. Neće. Nema muža. Umro je zimus. Domaćica prošapće, a stari čovjek obori glavu. Tako je Bog htio, šta ćemo? Kamo putuješ, djede? Nastavi ona. Draga ženo, putujem planinom već 3 dana. Gladan sam i noćas trebam prenoćište. Možeš li mi pomoći? Predosjećao je da će napokon prezalogajiti štogod i usnuti u zatvorenom. Možeš ovdje spavati, evo ti moja prostirka, ali hrane nemam. Kako nemaš? Miriše ispod sača, putnik razrogači oči. E, muko moja, to sam konjske balege stavila da mirisom omamim djecu. Danas nisu jeli ništa, nemam. Obrazi, jedri obrazi se zacrveniše. Starac se uspravi, u grudi spusti nekoliko riječi, pa podigavši glavu, ženi naloži da zaviri pod sač. Ona ga u nevjerici pogleda, pa šutke posluša. Ispod vrelog poklopca ukaza se najveći
i najljepši kruh koji je ikad vidjela. Miris probudi dječake i djevojčicu. Večera ciknuše od dragosti. Kako majka im problijedi. Ništa ne pitaj, jedimo, pa ćeš me opet nešto poslušati. Starina namignu, a ona potvrdno kimnu glavom. Kad su napunili stomake i djeca pozaspala, starac ženi zapovjedi da prije spavanja u zavežljaje spremi sve što na konju može ponijeti i s prvim sunčevim zrakama krene za njim, ne osvrćući se za sobom sve dok sa svojima ne izbije na brdo iznad grada. Zbog događaja s kruhom ona odluči poslušati, shvativši da joj naredbu ne upućuje tek obična sjeda brada. Tko si ti, djede? Željela je doznati. Nije važno, samo učini kako zapovjedih. Ni ti, ni djeca ne smijete se okrenuti sve dok ne dođete na vrh brda. A gdje ćemo? Izvan ovog grada nemamo nikog svog. Orosiše krupne zelene oči. Ništa ne brini. Krenut ćete i putovati sve do mjesta gdje će konj zastati. Gdje konj zastane, tu se nastanite i tu ćete lijepo živjeti. Sirotica cijelu noć nije mogla zaspati, pitajući se zbog čega je nepoznat netko zapovjedio i zapovjeda joj da ide iz svoje kuće. U glavi je pretresala bezbroj mogućih odgovora, ali ni jedan joj nije mogao umiriti srce. Budna je dočekala prve zrake sunca. Probudivši djecu, starac joj je pomogao svu njezinu sirotinju i dvogodišnju djevojčicu u zavežljaju podignuti na konja, pa su se uputili skupa do vrha obližnjeg brda. Dok je u ritmu puta klopotalo metalno i drveno posuđe, udarajući u sjekiru i srp, dječaci, kojima je moglo biti 8 i 9 godina, zapitkivali su o putovanju, ali ih je njihov pratitelj ušutkao pričama o svojim susretima s raznim životinjama skrivenim u planini. Vukući nogu za nogom, sjenke su se dužile prema prvoj postaji svoga puta. Kad se sunce pokazalo u svojem punom podnevnom sjaju, zastadoše na točci s koje se vidio cijeli kraj. Sad se okrenite, uslijedi nova zapovijed. Gdje je moja kuća? Gdje je grad? Žena vrisnu, ugledavši jezero u kotlini. Pod vodom, ženo. Odgovor ju je ukopao na mjestu. Kako pod vodom?
viknu izbezumljena. Duša me boli, ali bešćutni skončaju tako. Jučer sam cijeli dan obilazio od vrata do vrata, tražeći kakav zalogaj i prenoćište. Samo to, samo malo samilosti. Uz uvrede i poruge otjeraše me baš svi kojima sam se obratio, čak i djeca. Možda bi me primili da su znali kakav zavežljaj nosim. Možda bi me ugostili da su znali moje ime. A možda onakvi bešćutni kakvi jesu, ne bi ni tada. I smijaše me i poniziše svi, a samo ti, gladna i sirota, pusti me pod svoj krov. Zato te otpravih na ovaj put. Tvoja te dobrota spasila. Ti s ovom siročadi zaslužuješ bolji život, ispriča starac, čiji dronjci u trenu pobijeliše, dok mu se leđa ispraviše kao u muškarca u najboljim godinama. Ti si svet čovjek. Majka i djeca padoše na koljena, a ruka tajnovitog dade im znak da ustanu. A koji si ti sveti? Zapita mlađi sin. U smotuljku s posuđem naći ćeš hranu i vodu, a u ovoj mojoj krpi je mnogo zlata. Treba će vam i pametno ga trošite, praveći se da ne čuje pitanje, starac ženi pruži svoj teret. Zlato, ženi ponestade riječi. Sad idite, a ja ću na drugu stranu. Ne zaboravite da morate stati ondje gdje konj zastane i tu se nastaniti. Svjetla prilika pokaza put majci, pruži joj ruku, djecu poljubi u čelo i nestade u šumi. Njih četvoro krenuše u smjeru spasonosna Kažiprsta. Cijeli dan razgrtali su kukurikove grane, probijali se kroz gudure, preskakali potoke vesele od bivšeg snijega. Izmoreni stigoše do zelene rijeke, čije su ruke pod mjesečevom svjetiljkom nježno milovale oblutke i vrbove kose. Konj na obali zastade i nehtjede s mjesta. Tu ćemo se nastaniti, konjicu moj. De, napij se ove vode. Žena zagrli umornu životinju, pa prostre šarenu ponjavu ispod jedne vrbe, od čijih skuta već sutra napravi prvo sklonište. Sa sjevera i juga, uz smaragdnu rijeku, putovahu mnogi. Gladni i žedni, zastajahu kod skromne kućice, u kojoj lijepu riječ, bukaru vode
i zalogaj nudiše majka i njezina djeca. Na mjestu gdje se udovica s djecom zaustavi i nastani, kroz nekoliko godina niče grad. Grad Konjic. Na mjestu odakle krenuše, ostade jezero. Boračko jezero. Dragulj u pupku planine koja dodiruje nebo. Thank you.